Oslobodi glas, znači oslobodi sebe, oslobodi svoju dušu, oslobodi ono što želiš biti i ono što jesi. Glazba je živa. Glas je živ. Naše emocije su žive. Kad sam bila jako mala, kad bi me pitali Ine što ćeš biti kad narasteš, ja bih rekla pjevačica. Roditelji u stvari nisu na kraju ni upisali u glazbenu školu i to je uvijek nekako ostao neki moj veliki san koji se nikada nije dogodio. Ja sam odradila ovoj 21-godišnjoj karijeri negdje oko 3-4 tisuće koncerata. Kako mogu pristupiti energetski pjevanju? To je ta neka metafizika u stvari pjevanja, jer je pjevanje tu u službi iscjeljenja duše. I zato ja ću vam otkriti tajnu 4 velike, velike vježbe koje će vam strahovito pomoći da oslobodite svoj maksimalan kapacitet i svoj pun potencijal. Ovdje smo uz sve ove tehnike u stvari naučili da oslobodimo sve prepreke koje možda tijelo ima. Uz tehniku mi oslobađamo se tih prepreka i dopuštamo našem istinskom biću da izlazi van. Talenat mora postojati, ali ima nešto što se zove talenat za vježbu. I ne bojte se da je možda susjedima da će nešto smetati to. Vjerujte mi, moji susjedi su navikli, a i vaši će. Uvijek je ta moja strast bila jača od straha. Osloboditi svoje istinsko biće, ostvariti to uz najteži, ali i najljepši instrument na svijetu, prvi instrument, glas. To je živjeti autentično. Ja sam Ines Tričković i dobrodošli u Omni Akademiju.